Ja dolazim iz jednog malog turističkog mjesta, s otoka Krka. Moja obitelj ima tradiciju 100 godina obiteljskog smještaja. Nikad do sada u svom životu i u profesionalnoj karijeri nisam imao informacije, reakcije u ovakvoj količini od nezadovoljnih ljudi. Došli smo danas ovdje ne samo ispred Istre i Kvarnera, došli smo ispred svakog malog čovjeka u Republici Hrvatskoj koji je žestoko pogođen nepravednim prijedlozima za oporezivanje drugog dohotka temeljem kojeg ljudi ostvaruju boljitak, ostvaruju bolju egzistenciju za svoju obitelj, a uredni su platiše svih obaveza prema svojoj državi. Moram napomenuti da se radi o paketu zakona, nije u pitanju samo jedan, i svi ciljaju upravo na smještaj u domaćinstvu, na obiteljski smještaj, kao jedno od najvećih zala u ovoj zemlji ovoga trenutka. Sama činjenica da u zakonu o održavanju i upravljanju zgradama morate imati 80% odobrenja da biste iznajmljivali stan turistima, a ne morate za dugoročni najam, a ne morate za studentski najam, sama po sebi govori da su turisti etiketirani kao nepoželjni ljudi u tim zgradama, a jedna zemlja poput Hrvatske koja živi od turizma takvu poruku ne bi trebala slati u svijet. Druga stvar vezano na porez na nekretnine, pa valjda su na prvom mjestu ljudi koji žive, koji imaju prebivalište i koji su porezni rezidenti u nekoj općini ili gradu. Bio to Zagreb, Krk, Labin, Barban ili Dubrovnik. Jer plaćamo porez na prvi dohodak od plaće svaki mjesec u kasu svoje općine, jer nam je tamo centar životnih zbivanja, jer aktivno sudjelujemo u izgradnji zajednice, jer naša djeca tamo idu u vrtić, u školu, jer mi koristimo usluge svih oko nas, jer naše supruge idu kod frizerke, mi kod vulkanizera, i sav doprinos koji dajemo ne može biti izjednačen sa onim koji ima samo kuću za odmor, koju povremeno koristi, nije porezni obveznik ne samo u tom gradu, nego u Republici Hrvatskoj, ne sudjeluje u izgradnji zajednice, a taj smještaj mu koristi samo kao luksuz, kao nešto što nije nužno potrebno. I zato u potpunosti podržavamo prijedloge kolega iz IDS-a da se svi ovi prijedlozi zakona stave na reviziju, da se neki zaustave u svojem donošenju, a oni koji su poput zakona o turizmu nedovoljno razrađeni, jer ne uzimaju u obzir upravo te stanove i kuće za odmor, gdje primjerice u Županiji Primorsko-goranskoj od 36.000 stanova za odmor, u e-vizitoru je evidentirano samo 9.000. Kako onda napraviti pravedan i pravičan izračun opterećenja turističke destinacije ako ne raspolažemo sa dobrim informacijama, ako nemamo sustav koji to kontrolira? Konačno, što se tiče samih poreza koje koristi lokalna samouprava, komunalnih poreza, bilo to porez na nekretnine, bilo to paušalni porez na dohodak od imovine, imovinskih prava, pa to je valjda onda u ingerenciji jedinice lokalne samouprave. Vijeća gradova i općina odlučuju konačno iznosu tih općina. Oni koji predlažu te iznose odgovaraju svojim građanima, biračima. Na taj način potičemo i demokratske procese, ali i bolju pravednost i pravičnost. Jer tko bolje zna od nas sami kakva je razlika živjeti na Susku, u Malom Lošinju, u Krku ili Opatiji? Da li je moguć dugoročni najam na Susku u Nijama, u Staroj Baški? Kome? Zašto bi neko bio penaliziran zato što i dalje se usudi živjeti na neatraktivnom području i zašto ne prepustimo lokalnom stanovništvu da bira one koji ih vode, da imaju njih povjerenje, a da oni koji ih vode naprave takvo životno okruženje koje će biti stimulativno za ostanak mladih ljudi u tom kraju, da sačuvamo ruralni prostor od depopulizacije. Ove mjere koje je vlada predložila idu u potpuno suprotnom smjeru i meni je jasno da se sa perspektive neke druge destinacije ne može vidjeti kako je kod susjeda negdje u daljini, a iz perspektive dva ljetna mjeseca definitivno se donose pogrešni zaključci i pogrešne odluke. Unija Kvarnera u potpunosti podržava kolege iz IDS-a u svim iznesenim prijedlozima.